sklopili. Zato što će tema propovjed biti gdje nema volova, prazne su jasne. I velika obilna žetva od snage bika. Iz Izreka 14.4. Znači ovo je rukopis moje knjige koje se radujem. I jer iz nekoliko 4-5 izbora sam dobio savjet da napišem knjigu, iako je to prije govorio. I sad u trenutku, kad sam sad zadnji put radim brat iz Amerike, šalje poruku, kaže, mislim da trebaš napisati knjigu. To je bilo 3,5 sata. I ovo je jedna najradosnijih tema koju sam do sada propovijedao, radi se o identifikaciji. Naime, u zadnjih 100 godina povesti crkve, ukratko ćemo proći kroz neke pokrete i gibanja Duha Svetoga, čisto da vas uvedem u ovu temu. Naime, znači 1900. godine bila je Azusa Street, pokret u kojem je akcent bio na govor jezicima i tumačenje jezika. Htio da obratite pozornost na od tih 9 darova duha kako su se pojavljivali kroz vrijeme. Znači oni su se pojavljivali u svakom vremenu, ali u određenom vremenu su bili naglašeniji nego u drugim vremenima. Znači prvo, povratak jezika, tumačenje jezika sa Azusa Street prije 100 i nešto godina. Zatim dolazi vrijeme George Lakea i poslije Oral Robertsa sa službama iscjeljenja. Znači to je onda jedan dar iscjeljenja. Onda poslije toga dolazi Kenneth Hagin, njegovi učenici, sa pokretom vjere. Znači to je bio vjera kao dar. Poslije toga dolazi pokret sa proroštvom Boba Jonesa i njegovom ekipom. Zatim dolazi John Wimber i vinogradnici sa znanjem i sa mudrošću. Poslije dolazi pokret čudesa sa Ruth Heflin i njenim učenicima Joshua Wilson, Jeff Jensenom. Također sa Heidi Baker sa uskrsnućem iz Mozambika, znači taj pokret čudesa. I vidite kako se razvila, kako su ti 9 darova bili dominantni u različitim vremenima. I ako primijetite kojeg dara nema, koji 9. dar koji je ostao, negdje 1997. do 2000 se pojavio se zadnji pokret u kršćanstvu kojega su mi sada dio i ja vjerujem ovo što ja sad govorim večeras, da na ovim našim prostorima ovo vrh koplja nekog novog pokreta koji nastaje i kojega ste vi dio. To je vrh koplja. A radi se o pokretu koji neko naziva pokret milosti, nekoga naziva dar razgolja duhova, jer to je taj 9. dar koji se nije prije toliko manifestirao kao sada, a nekoga naziva pokret identifikacije sa Isusom ili pokret identiteta. Pa sad vi uzmite sebi koji vam je najbrži od tih. Znači pokret, što je bilo prije sakriveno crkvi, zove to je stalno bilo u pismu, ali jednostavno neke stvari su bile sakrivene. Taj pokret identifikacije ili milosti ili raspoznavanja duhova. A to je Bog otkrio u zadnjim vremenima kada treba osvojiti zemlju. Nemojte misliti da knjiga otkrivenja da će to biti strašno, nešto na kraju, čip na ruci. Znači, to se već dogodilo samo da vam jednu svetu kravu pojedemo, da zajedno pojedemo jednu svetu kravu u vrijeme Nerona. Ja volim svete krave, jesti govedu lešno, pogotovo goveđi rep. U vrijeme Nerona, njegov kip po 45 metara stajao je na pijaci, tamo gdje se kupovalo i prodavalo, i nisi mogao doći na tu pijacu kupiti, prodati, dok ne žrtvuješ neku životinju, jer pepeo je stajao ispod toga kipa i onda si ti da bi mogao ući na pijacu, mogao pepeo staviti tu ili na čelo i da kupiš nešto. Nisi mogao kupovati, prodavati. Prema tome otkrivenju, većina stvari se već dogodila, ljudi su naše ljude s otkrivenjem kao čip neki i tebe i tako dalje. Tako da smo jednu svetu kravu pojeli. Znači, Bog daje otkrivenje o tome da raspoznamo duhove, odnosno da raspoznamo Boga kakav Bog jeste, da raspoznamo sebe kakvi jesmo i da raspoznamo kako drugi ljudi. To je glavno što Bog u zadnje vremena čini. Ko je Bog, ko su mi i ko su drugi ljudi. Postoje 4 perspektive, odnosno 4 vizije, 4 vida kako ljudi sebe vide. A to je najvažnije. Pazite ono, 3 najvažnije riječi u pismu su: svršeno je, u Kristu i
čovjek je onakav kako sebe vidi. Izreka 23.7. Prvi način kako ljudi sebe vide je da imaju o sebi mišljenje tako kao što o njima misle drugi ljudi. Roditelji, vršnjaci, profesori. I onda oni nastoje svidjeti se drugim ljudima i tako se licemjerno ponašaju kao okrečeni grobovi i nastoju dovoljiti drugim ljudima, a u pisu piše da je strah od čovjeka postane zamku. Tako se mnogi ljudi kreću. Jer su im drugi ljudi rekli da su oni takvi. I oni misle da su takvi. Postoji drugi način kako sebe ljudi vide. To je kako vas đavo vidi. To je još gore. Đavo vas osuđuje, ljudi imaju osjećaj krivnje, nedostojnosti, manje vrijednosti, depresije i tako da đavo ih uvjeri u njihovu bezvrijednost. Postoji treći način da ljudi sebe vide onako kako oni misle da jesu. To uglavnom ovisi od njihovih djela, od njihovog ponašanja. Kad dobro rade, kad dobro idu, onda misle da trebaju primiti nagradu. Kad su loši, onda smatraju da su nedostojni. Znači, ovisi od njihovog vlastnog ponašanja. A četvrti način, koji je najbolji način, je kako nas Bog vidi. Ljudi se nekada plašili kad kaže kako te Bog vidi. Misliš da Bog otkriva od tebi grijeh, da otkriva sve tvoje mane, pogreške i ne znam nešto. A u stvari nas Bog vidi savršeno. Potpuno savršeno. Jer ako ti ne smiješ reći sad da si ti savršen, smiješ reći da si savršen? Smijem. Reci ja sam savršen. Ja sam savršen. To znači savršen otac, savršen muž, savršen brat, savršena majka, savršena sestra, savršen radnik. U svakom području savršen. Ako to ne smiješ reći da si savršen, onda znači da ni Isus nije savršen. Razumiješ to? Da. Jer 1. Ivanova 4.17 kaže kakav je on, tako su mi u ovome svijetu sada. Ne da postupamo tako kao što je prevod sinodalni to naveo. Kakav Isus, tako su mi u ovome svijetu. To znači, ako Isus savršen, ja sam sigurno savršen. Ako ja nisam savršen, onda nije savršen. Onda se dao pljusku njegovom dijelu na križu, a velika je žetva, obilje od ploda snage bika. Ako ti kažeš da nisi savršen, onda u pismu, zato što piše tu, u Timotiju piše. Piše i u Mateju. Samo je opet to krivo prevedeno. Moja Biblija je sve isprevedena. Jednom će je prodati skupo da ljudi vide kako je prevedeno. Kaže, ako se odrećemo Boga i On će se nas odreći. Kako to? Kako je moguće to uopće? Onaj ko poznaje Boga, to znači da to uopće nije istina. Kako se može Bog nas odreći? A prava tu riječ je Arne se taj i u Mateju je Barne umaj. Radi se o tome, ako ko proturječi Bogu, onda će on proturječi tebi dokazući da si ti u krivu, a ne da si ti u pravu. Znači ti se svađaš s Bogom i kažeš, Bože, ja nisam savršen. On kaže, ti si savršen. Ja kažem, nisi savršen. On kaže, jesi savršen. Ja proturječim Bogu, on proturječi meni. Ko je u pravu? Znači, ako ja proturječim Bogu, Bog će proturječiti meni i dokazati da se ja savršen. A ljudi se kreću prema svojim ponašanjem, prema svojim djelima, prema svojim. I znate gdje je glavni uzrok? Gdje je glavni uzrok čovječih pada? Glavni uzrok čovječih pada i kriza identifikacije u kojoj živi sav moderni svijet, cijeli planet, cijela Hrvatska živi u pogrešnoj identifikaciji. U lažnom identitetu krize identifikacije. To je glavni uzrok našeg stanja u Hrvatskoj. Mada ja mislim da je sad stanje u Hrvatskoj, iseljavanje iz Hrvatske je samo rezultat našeg odnosa prema Izraelu koji je bio rasijan i onda kako ti blagosljedaš, tako se vraća blagoslov, kako imaš samo prema tome, tako se isto događa. Ja mislim da je to glavni duhovni razlog što ljudi odlaze iz Hrvatske. Nema razloga. Mi uvozimo sad 20, 30, 40 tisuća radnika, a naša odlazi tamo. A dobro, to je druga tema. Znači, kriza identifikacije, odnosno lažni identitet, je glavni uzrok pogrešnog života čovjeka, uzrok grijeha, uzrok pada, uzrok svega toga. I on se pojavio u Postanku 3. I to traje sve do danas. Ljudi ne znaju ko su. Ljudi ne znaju ko su. Pazite to. Skepni sinovi nisu znali ko su. Pavla zna, Isusa zna. A tko ste vi? I oni su čekali da znaju, da vide, znaju li tko su. Oni nisu znali tko su. U ime Pavla, onoga Isusa koji je Pavla prošta. Oni nisu znali tko su. Pavla znam, Isusa znam. Što znači to? Jer vidite da je Pavla stavljen na nivo Isusa? Znači, isto uzdignuto ime sa reputacijom na nebu. Isusa znam, Pavla znam.
prepoznato ime. Ko ste vi? Kad je apostol ljubavi Ivan mislio spaliti žive ljude, rekao, nisu primili ovo selo Isusa. Hoćemo zvati ovoga s neba da spali ovo selo. Apostol ljubavi budući mislio spaliti žive ljude. Isus njima kaže, ali vi ne znate kako ste vi duha. Sin čovječji nije došao da nego da ljubi. Znači oni nisu znali ko su. 82% kršćana u Americi je zarobljeno pornografijom. Zašto? Ne znaju tko su. 42% pastora u Americi je prevarilo ženu. Zašto? Ne znaju tko su. Ljudi moraju poznati svoj identitet da bi onda iz tog identiteta živjeli. Čovjek je onakav kako u sebi misli. Znači, Bog misli o nama savršen. Bog misli o svakom i zna da smo savršeni. Isus je dovršio djelo, njegovo dovršeno djelo da je jednim jedinim prinosom žrtvom učinio nas savršeni. Poslušnošću jednoga svi su postali pravedni. Snagom njegove volje su posvećeni svi zauvijek. I to je istina. Ali to ne znaju. Znači, bez obzira što ja mislim o tebi da si savršen ili o nekom drugom da si savršen, i Bog misli o tebi da je savršen, taj čovjek i dalje ostaje onakav kako on u sebi misli. Iako je Bog sa sebe skinuo svaku odgovornost i savršeno sve učinio, sve savršeno dovršio. Ali sve će neki ljudi misliti da je Bog gnjevan, iako ne znaju da je Božji gnjev najveći izraz ljubavi, jer Bog je bio gnjevan prema tom stanju u koje je čovjek upao. Tom grešnom stanju. Znači, u Starom Zavjetu piše Bog mrzi grešnike, ali Bog ne mrzi grešnike, nego mrzi grešno stanje u koje je čovjek upao. Bog nikad nije bio naš neprijatelj, on nas je uvijek ljubio. Kad je nastalo to? Ajmo se vratiti možda na prije koji imate ljudi slučaj. Pogledajte. Kad je to nastalo i traje sve do danas? Jer ljudi ne znaju ko su. Bog mijenja čovjeku identitet i onda čovjek iz tog identiteta živi. Svaka promjena imena u Bibliji je bila promjena identiteta. On je rekao Gideonu, koji je mislio da je on strašilac u podrumu tamo gazi grožđe. On je mu rekao hrabri inače. Šta je radio Bog? Promijenio mu identitet. Što je rekao Bog Abrahamu koji je mislio da on uzvišeni otac? Bog mu rekao ti nisi uzvišeni otac, ti si otac velikog mnoštva. I to je rekao, nego ti ćeš biti. Jer u ivritu nema budućeg vremena, nego ti si za mene sada to. I to je istina. Što je bila promjena imena Abrahama? Promjena identiteta, tko je on? I ljudi nisu znali tko su. Tako je rab Šaul prešao u Pavla. Šaul znači Željko, njemu ime bilo Željko. A Pavla znači maleni. Kako Isus rastao, ne živim više ja, nego Isus živio meni. Znate kako je Petar otkrivenje imao identitet sa Isusom? Ne, ja ozdravljate Isus Kristi. Znači, Isus je u meni potpuno živi. Ti vidiš pred sobom, vidiš mene. Ali ja znam da Isus u meni. I ja ga govorim, on stoji iza riječi koju ja govorim. Ne, pozdravljate Isus Krista. Pogledaj ovom postanku 3 što hoću reći. Bog je rekao Adamu, nemoj ubrati se stabla, spoznaj dobro i zla što je bilo stablo zakona. Da živiš neovisno, da ti to određuješ što je dobro, što je loše. Jer ako to uradiš, umrećeš jednom o smrti i otićeš potpuno zakon. I sad pazi ovo. Sad to napita ženu. Nije vam Bog rekao da smijete jesti svakog, ni s jednog drveta u vrtu. Žena li govori zmiji. Plodove sa stabla u vrtu smijemo jesti. Samo za plod stabla što je na sve vrta rekao je Bog. Da ga niste jeli. Najprije ispustila Jakov. Jer ovdje piše Jakov. Da ga niste jeli i ne dirajte u njega da ne umrete. Što je Eva napravila? Što je Eva napravila? Vidite da je dodala. Eva je dodala i rekla ne dirajte. Bog nije rekao ne dirajte. Znači oni su mogli napraviti kuću na tom drvetu, mogli su brat prodave struktureta, mogli su čak zagriziti pa pljunuti. Mogli su raditi što god hoće. Ali otkud ovo Evi? Ne dirajte. Znate li otkud to? Adam je rekao. Adam je iz straha rekao, nemoj to ni dirati, ja neću jesti, ali nemoj ti ni dirati žena. Ni blizu tamo. Znači, prije nego što se pojavio grijeh, pojavilo se legalizam, odnosno zakonstvo. Prije grijeha postoji zakonstvo.
To znači, pazi ovo, u Adamovoj crkvi, Adam je bio vizionar i učitelj, Bog je njega priučio, a ovo je Eva čula iz druge ruke, ne od Boga. Sve ovo je Eva čula od Adama, ne iz prve ruke. To znači, Adam je bio vizionar, Adam je bio učitelj. I on je to njoj rekao. U Adamovoj crkvi bila je jedna žena, jedan član u njegovoj crkvi i to je bila gola žena. Nema bolje crkve. Ja nekad u svojoj crkvi imam tako jednu golu ženu. Pazite koja dobra crkva. Jednu ženu ima čovjek i to je gola žena. Je to najbolja crkva. I on je pogrešno kaže, uvede je u zakon i kaže, ne diraj to ženu. Bog nije rekao. Bog je rekao samo nemojte jesti. I što se dalje dogodilo? Pazite ovo. Adam je jeo, dala njemu jeo. Zašto Adam jeo? Zašto Adam jeo? Zato što je rekao, samo preko mene mrtvo možeš. Zato što je to bila slika da će Isus uzeti grijeh od čovječanstva. To je sve slika Novog Zavjeta. I sad pazite što da što piše. Obraća se Bog Adamu i reče, kad se sakrio u osudi, osuda proizvela strah i tako dalje. Prvo je osud, pa onda strah. I mi smo nasljeđem primili to da smo mislili da Bog ne ide daleko, nasljeđem po zakonu nasljeđe od našeg praoca Adama. Bog mu kaže šeto vrtom za dnevnog proljetarca, koji uopće nije uopće bio vjetar tada bilo, nego u duhu dana. Šeto vrtom u duhu dana. Jer ruak je, on ispravljali kao vjetara, nije bilo vjetra. Ruak je duh. I sad pita njega Bog. Gdje si? A on mu kaže, čuo sam tvoj glas, po vrtu pobojah se jer sam gol. Pa se sakrio. Na to mu Bog reče, a tko ti kazao da si gol? Samo treba malo dublje promišljanje. Ko ti kazao da si gol? Ja sam ti rekao da si savršen, isti kao ja. Jer kad Bog stvarao čovjeka, stvorio je još jedan govoreći duh kao Bog, piše u Targumu Kemosu. Znači, još jedan govoreći duh kao Bog, srce plus usta. Čelo uz čelo, usta uz usta, nos uz nos, Bog puhao kao puhač stakla i klonirao se, stvorio još jedan govoreći duh kao Bog. I sad ti iz lažnog izvora primaš, ko si ti. U osudi krivi, osjećaj manje vrijednosti, u optuživanju drugih. Žena je kriva, ovo što sam mi dao, prije toga rekao, gle, meso mog mesa. Kako to? Znači, đavo ti govori da si isti kao on, a ja ti govorim da sam isti ja. Kome ti vjeruješ? Ko ti kaže da si go? Ko ti kaže da si go? Zašto mi ne manifestiramo Isusa? Kad Isus Hristos ima nam? Zato što uvijek ima neki sumnji, neki... Zašto mi koji živimo na planetu Isus i Bog nas je poslao na planetu religije i straha i brige i sumnje, zašto ne manifestiramo Isus? Samo zbog toga što ne znamo ko smo. Samo zbog toga. Ko ti kaza pa si go? Pitaju Ivana Krstitelja, Ivana Potopača, ja ga zovem Ivan Potapač. A ne Krstitelj. Nemam vremena toliko da vam govorim, ali morate znati da smo mi svi kršteni u Isusu. Bog nas je krstio se u Isusu. Isus se utjelovio ne kao čovjek, nego kao čovječanstvo. Isus se utjelovio kao čovječanstvo, kao što je Adam bio kolektivni singular, tako je Isus kolektivni singular. On se utjelovio kao čovječanstvo. I zakon identifikacije o kojem ja govorim, koje je najveće otkrivenje mog života, glasi da sve ono što se dogodilo sa Isusom, dogodilo se sa svim čovjekom, sa svakim čovjekom, svakog roda, plemena, puka, jezika, sa cijelim čovječanstvom. Sve što se dogodilo sa Isusom, dogodilo se sa svakim čovjekom. To je zakon identifikacije. Zato je moguće pobijediti u trci koju nisi sudjelovao, moguće pobijediti u bitci koju nisi sudjelovao, moguće požeti žetvu koju nisi sijao. Drugi se trudili, vi ste ušli u područje tuđeg truda, kaže Isus. To znači sve ono što je Isus učinio.
učinio je kao da sam to ja učinio, ne za mene, ljudi misle, Isus je umro za mene. To je dio istine. Ali ja sam tamo bio. Pred Bogom sam to ja bio. O tome ću kasnije malo reći, neću vas spustiti dok vam ne predam to. Jer, pazite ovo, čovjek koji poznaje svoj identitet, zapamti ovo, čovjek koji poznaje svoj identitet može drugima reći njihov identitet. Pazi u Ivanovom evanđelju pitaju Ivana Potapača. 10. stih, ovo je Ivanovo svjedočanstvo, kad mu Židovi iz Jeruzalema poslaše neke svećenike levite da ga pitaju, tko si ti? Cijelo Ivanovo evanđelje piše da se ljudi svađali ko je Isus. Jer Isus je govorio da je sin Božji i onda su rekli kamenovali ga, jer ako je rekao da je sin Božji, izjednačujući sebe s Bogom. Jer kad god vidite u pismu da piše sin Božji, to u hebrejizmu znači u rangu Boga. Ako si ti sin Božji, znači ti si u rangu Boga. Isus je došao da privede slavi mnoge sinove, od jedinorođenca da postane prorođena s mnogo braćom. Gdje god vidite piše sin čovječiji u Novom Zavjetu. To znači da je to prevod iz Starog Zavjeta Ben Adam, što znači čovjek, iz Psalma 8. Sin čovječiji, kako će sin čovječiji sjediti iz desna oca? Znači čovjek, mi smo dobro predstavljeni u Isusu u trojstvu. To je potpuna identifikacija o kojoj ja govorim. Tko si ti? Levite da ga upituju, tko si ti? On priznade. Ja nisam Mesija, pazi, on ne zna ko je. Pitaju tko si ti, on kaže ja nisam. On zna što nije, ali što jeste. Tko si ti? Ja nisam Mesija. Dakle, što upitaš njega? Jesi li Ilija? Nisam. Odgovor je, jesi li prorok? Ne. Pa ko si ti? Tada mu rekoše, pa tko si? Da možemo odgovoriti onima koji su nas poslali, što ti kažeš sam o sebi. Pitaju Isuse ko je Ilija, ko je Ivan Krstitelj. Isusa pitaju, u Mateju 11. pogledu. Počne Isus govoriti mnoštvo naroda Ivanu. Što ste izašli gledati u pustnu trsku koju vetar ljulja, ili što izašli se vidjeti čovjeka raskošno odjevena, ali ljudi što ste raskošno odjevaju moraju u kraljevskim dvorima. Pa što ste vidjeli onda izašli? Da vidite proroka? Da, kaže vam, više nego proroka. Isus kaže da je on prorok, a mi znamo da je Ivan najveći prorok od svih rođenih od žene i svih Starog Zavjeta, već i Izaije i Ezekijela i Danijela i svih proroka. Zašto? Zato što su oni, svi proroci govorili o Isusu, a Ivan ga je pokazao i rekao, evo ga. A zašto svi u kraljevstvu rođeni su veći od Ivana? Zato što ne smo mi pokazali da ga ne kažemo, evo u sebe. Evo ga. Svaki u kraljevstvu je veći od Ivana. Znači Isus ovdje govori, evo vidite proroka je više nego proroka. Zašto više nego proroka? Zato što je bio veliki svećenik pred Bogom. A da Kaifa su samo izmišljeni od politike. Jer je Ivan Krstitelj pokazao na jaganjca Božjeg, veliki svećenik tog vremena morao pokazati janje koji će biti zaklano za Izrael. A leviti koji su čuvali stada, kad je Isus rođen bio, oni su čuvali stada kod Betlehema gdje su se birali ti janjci koji će u Jeruzalemu biti zaklani. I trebalo izabrati to janje. I Isus je upravo rođen tamo gdje su se ti janjci čuvali. I onda Ivana je opće izraženje Izraela rekao, evo jaganjca Božjeg koji uzima grijeh ne Izraela, nego cijelog svijeta. Znači, Bog je tako ljubio svijet. Bog je pomirio svijet za sobom, ne crkvu. Kako crkva ima separatističko mišljenje o samoj sebi? Zato što farizej znači u prijevodu, separatist. Ljudi misle kad Bog dade o sebi apostole, proroke, evangelizatori, učitelje, pastire, ali ne piše u crkvi. Bog je tako ljubio crkvu. Bog je uvijek misli na svijet. Više nego proroka. Pa šta kaže, je li on Ilija? Isus kaže, on je Ilija koji ima doći. I onda Ivan otkrio poslije što je on. Jer on nije se mogao ukalupiti u starozavjetno mišljenje njihovo. Jer prorok je i ovaj, zato što on imao određeno mišljenje. A mi imamo sada indijanska imena. Mi imamo imena kao bik koji sjedi, glas vapijućeg u pustinji koji priprema ime za Gospode. Ja sam čovjek koji žmiri i koji radi operaciju mozga bez narkoze. Znači ti moraš prepoznati ko si ti? Ko si ti? Koje je tvoje poslanje? Ja ne mijenjam, rekao sam, zlatne zube, ja mijenjam mozak. Odnosno radim na obnovi uma. Ko si ti?
Jesi ikad mislio gosti? Jesi ikad kao dijete pitao se kad rođe, ko sam ja? Ja sam se pitao to možda, ne znam koliko bilo 8-9 godina. Ko sam ja, otkud ja, kuda idem? Komunisti su to dobro rekli, mi smo došli iz daleka, idemo daleko. To su ukrali od nas. Ko ti kaza da si go? Zatvorili su im oči. Jer piše da su zatvorili oči. Zatvorili su im oči i nisu znali tko su. Kroz cijelu povijest čovjek nije znao tko je. Zaboravili tko je. Da vam kažem istinu sa prepravite, ako imate ovo, možete prepraviti Bibliju, kako ćeš prepraviti na ovom tebu? Ovo kad je, pazi ovo. Bog reče ženi, što si to učinila? I ona u prijevodu piše, zmija me prevarila pa sam jela. Znate što u originalu piše? I Septuaginta tako prevodi. To je Ostanak 3:14. Ostanak 3:14. U hebrejskom piše naša, ali to je prebačene su riječi od nahaš, što znači zmija. Nahaš je, het je ograda, nun je život, šada je Bog. Znači nešto stalo između Boga i nas, neka pregrada. I kad Isus došao, on je uklonio pregradu koja je stala i samo spojio to neš i su nas postalo ne šef kao orav koji vidi, car, gospodar koji vidi. Car znači gospodar. Pazi, hoće reći da ovdje naša znači zaboravila sam tko sam. Zmija je učinila da sam ja zaboravila tko sam, jer on su, rekao je zmija, uberite se tog stava i postaćete kao bogovi. A oni su već bili kao bogovi. Znači, đavo ti krade uvijek ono što već imaš. I sad smo mi na planetu religije koja radi na bazi straha, koja pokušava sa strahom odolirati ljudsko ponašanje i koja ne može uspjeti ništa, bilo koja religija, i ti si došao na tu planetu straha. Religija je najodvratniji izum koje je čovječanstvo popilo, mamac koje je popilo. Zašto? Zato što čovjek tjera da učini nešto što je već učinjeno. Ti ne možeš se, zamisliti, zadatak da sagradiš ovu zgradu, ova zgrada sagrađena i neko ti kaže, ajde volite sagradu ovu zgradu, ovdje na ovom mjestu sada. To je nemoguće. Nemoguće da ti radiš na svojoj pravednosti, na svojoj svetosti, na svom bogatstvu, bilo čemu kad je već to i učinjeno. Znači Isus je već sve učinio, mi smo ušli u početak njegovog truda. Ali ko je ušao u njegov početak, sam je počeo svojih dijela kao ono svojih. Jer vidite vi tu potpunu identifikaciju. Znači Isus je ušao u početak kao da sam to ja učinio. Pred Bogom je sve kao da sam to ja učinio. Slušaj dobro što ti hoću reći sada. Zakon identifikacije koji glasi da sve ono što se dogodilo sa Isusom, dogodilo se sa samim tobom. Kaže, kad god upadneš u probleme, nevolje, kušnje, bolest, bilo kakav problem, nemoj tražiti rješenje tih problema, ni kušnje, ni nevolje, nego samo sjeti se ko si. I kad se sjetiš ko si, svi ti problemi će doći po tvoje noge. Jer svi ti problemi dolaze da ti znaš ili da te ispitaju da li si ti u Adamu ili si u Kristu. Da li si ti još imam straha, imam okolnosti, da se krećeš po tjelesnosti, po tome što vidiš, čuješ, osjećaš, ili po tome što Božja riječ kaže o tebi tvojoj situaciji. Kad se budeš ponašao kao sin, onda ćeš ostati u počinku, bez obzira što oko tebe radi. Jer ćeš ti znati što je Isus za tebe učinio, jer moj uspjeh ne može niko spriječiti. Zašto to? Zato što Isus uspio za mene. A moja rečenica koja mi je najdraža da niko ne može poništiti događaje koji se već dogodio. Niko ne može spriječiti da se dogodi događaje koji se dogodio. Znači gotova je stvar, Isus sve učinio. Ako piše da ona su siromaha, od bogataša postoje siromah da mi postanemo bogataši njegovim siromaštvom. Piše tako. I to prošlo vrijeme. Znači on nas je učinio bogatima. Kao što nas je učinio pravedno. Ne samo to. Čak nas nije učinio pravedno, nego piše da su mi pravednost. Znači ja nisam pravedan, ja sam sama pravednost. Da mi postanemo pravednost. Što ima bez zakona sa pravednošću? Da ti si sama pravednost. Ako si pravednost, onda je ispunim sa zdravljem. Jer piše u Izaiji 6, skuti njegova plašta, su ispunjavali hram i kad se žena dotekla njegovih krajeva, ozdravila. Dotekla se njegove pravednosti. Znači ako u Starom Zavjetu govori o hramu koji se sazida rukama, a sada govori o hramu tvoga tijela, znači tvoj hram je ispunjen sa pravednost, sama pravednost. Ako si ispunjen sa pravednost, ti se zdravljen, ko tebe dotakne, on će biti zdrav. Dotakne nekoga od sebe.
Oko tebe se u 17 metara širi strah. Sa zdravljem u krilima. Sa zdravljem u krilima. U kanafu, što kaže Židovi. Sa zdravljem u kanafu. Zaboravila sam. Ko sam? Pazi ovo, zaboravila sam ko sam. Zaboravila sam ko sam. Religija kaže da Isus je učinio svoj dio, ti trebaš učiniti svoj dio. Jeste čuli to? Ili vam ikad neko to propovijedao? Ne. Dragi moji, Isus je moj dio. Isus je moj dio. On je učinio moj dio. Kaže, nosi svoj križ. Na čime je Isus križu bio? Na mom križu je bio. Na mom je. To je bio moj križ. Dragi moji. Kako ću vam najplastičnije objasniti to? Znači, u Starom Zavjetu Bog je ustanovio instituciju velikog svećenika. Veliki svećenik nije bio kao prorok. Prorok govori u ime Boga cijelom narodu, ali veliki svećenik u ime cijelog naroda predstavlja, cijeli narod predstavlja prema Bogu. I kako veliki svećenik, kakav je veliki svećenik, takav je sve narod. Znači, kakav je Isus, takav sam ja. Znači, Isus je moj predstavnik, piše, on pogađa za nas, entuhano. Znači, entuhano, znači on pogađa za mene, pred Ocem. On je primjer mene pred Ocem nebeskim. Znači, kako Bog vidi Isusa, tako vidi tebe. A ja sam primjer njega ovdje na zemlji. Zašto? Zato što on uzeo moj lik. I uzeo svakog od nas. Jer kad se Bog utjelovio, tvoje postojanje je samo Božja želja da u tebi živi. Da živi u tvom tijelu, da živi u čovječjem tijelu. Ti postojiš radi želje Božje da budeš Božja prisutnost. Ali đavo je sakrio to. Glavni đavolov zadatak je da sakrije tvoj identitet. Da zastrije oči onima koji ne vide svjetlu radosne vijesti o slavi Isusa. Što piše u 2. Korinćanima 4.4. Da kao što je Bog zasvjetlio i stavio, rekao nek bude svjetlo, tako je osvjetlio nama spoznaju slave u liku Krista u nama. I to blago nosimo zemljenim posudama. Znate što je Pavle, kako je Pavle se obratio? Kad ga je Isus srušio s konja na putu za Damask, on je rekao, Gospodine, što hoćeš da učinim? Isus mu rekao, ajde radi, dečko. Zašto? Zato što on ima mentalitet, treba nešto činiti, religija je rekla da treba nešto činiti. Ti danas kad trebaš reći, Bože, šta hoćeš da učinim? On će reći, pomozi ženi i djeci, čovječe. Šta ćeš učiniti za mene? Mi ne možemo učiniti za Boga. Mi Bogu ne možemo dati ništa. Osim svog vremena. Samo vremenu može da Bogu. Zašto piše da blagoslovljenje je davati nego primati? To se odnosi na ljude. U odnosu na Boga nije samo prijatno Boga. Ništa drugo. Znači, kako ću vam plastično to opisati? Koja je to identifikacija? Potpuna identifikacija. Potpuni identitet. Znači, postojale su dvije identifikacije. Jedna je identifikacija da se Isus potpuno identificirao s nama. A druga identifikacija da nas je identificirao sa samim sobom. Jedno je bilo do križa, a drugo je bilo poslije križa. Znači, radi se o potpunoj identifikaciji. I to ću vam pokazati na 22. psalmu. Otvorite 22. psalm. Bože moj, zašto se ostavio? Ja sam jedno propovedao, to mi je draga propoved, zove se Ljubav vječnog ljubitelja, zato sam se čuo milost, koje sam govorio u drugom psalmu. Kad su u vrijeme Židova, kad bi neko citirao prvi stih, oni su znali napamet, se psalm, odmah su znali što je zadnji stih, odnosno znali koji je bit toga psalma. Kad Isus rekao, Bože moj, zašto se me ostavio, su svi znali ovo, da će njemu doći svi narodi. U njemu će se propovedati, Gospodin će se propovedati sljedeće koljeno doće svi. Međutim, o čemu se radi? Zašto Isus rekao, Bože moj, zašto se me ostavio? A Habakuk krivo mislio, njegove su oči sprečite da bi zloče gledali.
I svi smo učili to i nas učili da je Bog u tom trenutku, pošto Isus bio opterećen sami grijeh, da je Bog od njega okrenuo glavu i nije mogao gledati grijeh. Međutim, to uopće nije istina. Kako je Bog koji je autor da se makne grešna narod, da se s nas skine pokrivalo, da vidimo Boga u pravom svijetu kakav je on, da vidimo sebe i druge ljude koji su savršeni kao što je Bog, kako bi on izbjegao taj najslavniji događaj u povijesti čovječanstva. Znači, to nije istina. Nego o čemu se radilo? Radilo se to da je Isus rekao, Bože moj, zašto se ostavio? To je bio moj vapaj. U mojoj izgubljenosti, u mojoj palosti, u mojoj samoći, u mom očaju, jer sam mislio da je daleko od Boga, jer sam mislio da nema Boga, jer sam mislio da je Bog moj neprijatelj. Nikad nije bio moj neprijatelj Bog. Nego u Kološanima piše da su mi neprijatelji bili Božji po svojim zlim mišljenjem, mi smo bili neprijatelji, mi smo mislili. Nije Božja ruka prekrati kada spasi, nego su vaši grijesi otvorili jaz između Boga i vas. Naši grijesi. Odnosno, naš način razmišljanja, jer smo mislili iz osude i straha da je Bog daleko, a nikada u povijesti čovječanstva nije postojala distanca između Boga i čovjeka. Bog nas je uvijek gledao savršenim. Od prije postanka svijeta. U sebi nas izabra za sinove prije, doslovno točnije katabole, pada svijeta. Znači, kroz cijelu povijest Bog nas gledao savršeno, ali mi sebe nismo bili tako. Ali Isus kaže, onaj dan ćete saznati da sam ja ocu, otac u meni, a vi u nama. Znači, nikad nije bilo postojalo da on nije bio ocu, otac u njemu i da mi nismo bili u njemu. Samo je Isus rekao, onaj dan ćete to spoznati. Kad on smakne na križu to i kad očisti je krv, trebala nama, ne Bogu, kao što smo nas učili. Mi smo, Hebrejima 10:22, mi smo očišćeni u srcima od zle savjesti da vidimo Boga. Nama je trebala krv. Znači, to je bio moj vapaj. Isus je potpuno ušao u moju palu čovječnost. I iz moje pale čovječnosti tvoje rekao, Bože moj, zašto si me ostavio? Je li ikada Bog Isusa ostavio? Nikada. Ako je Isus ušao u moju palu čovječnost i to rekao, je li ga tada Bog ostavio? Nikada. Nego smo samo mi mislili da nas je Bog ostavio. Znači, Isus je ušao u naše pogrešno razmišljanje. Potpuno se identificirao sa mnom. I iz tog očaja je rekao, Bože moj, zašto si me ostavio? Iako me Bog nikad nije ostavio. Evo u 22. psalmu što piše ovdje. 25. stih. Jer nije prezren zaboravio muku jadnika i nije sakrio lice svoje od njega. Pazite, piše, nije nikad sakrio svoje lice. Nije zato što je to bio najveličanstveniji događaj u povijesti čovječanstva. I u 2. Korinčana 5 što piše. Pogledajte. To veličanstveno pogledajte, Pavle. Bog, 19. stih. Sigurno da je Bog bio onaj koji je u Kristu pomirio crkvu. Jel crkvu? Svijet sa sobom. I nije uračunao ljudima njihovih prekršaja. I stavio u nas riječ pomirenja. Prema tome mi vršimo poslaničku službu ime Krista kao da Bog kod nas piše opominje, nije opominje nego ohrabruje. Gdje god piše kod nas opominje, vi stavite ohrabruje zato što je to ispravno. U ime Krista molimo, pomirite se s Bogom njega koji je bio bez ikakva grijeha, Bog učinio s nas grijehom, da mi u njemu postanemo, što? Pravednost. A pogledaj što piše gore malo više. 13 stih Pavao kaže, u istinu ako smo bili izvan sebe, ta riječ je u grčkom ekstaza, egzisteni, od ekstaza. Ako sam bio u ekstazi, to je red Boga. Ako sam sofronizmos, od sozofronezis, mišljenja sozo, spašeni um, zdravi um, to je radi vas. I sad piše 14 stih veličanstveno. Ljubav Kristova potpuno nama ovlada pri ovoj pomisli. Jedan je umro mjesto sviju, dakle... Ja sam prije mislio, jedan je umro, zato drugi ne moraju umirati. Zato što nisam znao zakon identifikacije, bilo je sakriveno. Rekao sam, zakon identifikacije glasi, sve što se dogodilo sa Isusom, dogodilo se sa svakim od nas. Jedan je umro, dakle... Svi su umrli. Zato mi sada ne poznamo nikoga kao čovjeka. Mi više nikoga ne poznamo kao čovjeka. Svi su savršeni. Znate koliko prijepora bilo oko Rimljanima 8.1? Sad nema nikakve osude onima koji su Kristu Isusu. Crkva misle samo da su oni Kristu Isusu. Međutim, cijeli svijet je kršten Kristu Isusu. Svi su u Kristu Isusu i nema osude nikome. Ali onda su dodali 4. stih, prebacili prvi onima koji ne žive po tijelu, nego požive po duhu, prebacili 4. stih u taj stih. Da nema nikakve veze. Kaže, kad je obnavljao u Petru Bog, ako se me nekoga proglasio čistim, što ti imaš s tim? Koga Bog čistima je sve čisto, znači Bog je proglasio sve čistim. Pavao propovjeda u Ateni, govori, po njemu se mičemo, živimo, jesmo svi, njegov smo rod.
Isus u Luki 17 govori ljudima koji su bili svi nespašeni. Kraljevstvo Božje je u vama. Kako to? Znači u neki skriveni i mističan način kraljevstvo Božje je stalno bilo u tebi. Hrist je bio stalno tebi kroz cijelu povijest, ali mi to nismo znali. Nego je nama to otkriveno. I Pavao veličanstveno otkrivenje ima on u Galačanima. Slušaj ovo. To je bila cijela Pavlova misija. Kaže on Galačanima 1.15. Kad odluči onaj koji izdavi utreb majke moje pozva svoju milošću, da u meni objavi sina svoga. Da ga raznosim kao radosnu vijest, evangelizu Maje. To piše propovedno u narodu. Jedna riječ je promijenila se, onda piše među narodu. Pavao kaže, Bog je u meni otkrio da u meni sin. Tajna sakrivena vekove, piše on u Kološanima, Krist nada slave je u vama, u narodima objavljena. U svakom od nas. Znači u svakom. I to ne samo Krist, nego savršenstvo, potpuno savršeno. On kaže, Pavao, meni Bog objavio sina i moja misija da idem na sva misijska putovanja, da ga ja objavim da je i u narodima. Ovdje piše među. Da je u svakom. Znači ja, koji stojim ovdje pred vama, imam daleko bolje mišljenje o vama nego što vi mislite o sebi. Zato što sam rekao da osoba koja zna svoj identitet, zna tvoj identitet. A mi imamo isti identitet, mi smo svi u Kristu, imamo isto blago, isto nosimo blago zemlji postava, svi smo potpuno savršeni. Potpuno savršen u svemu. Neko ima veće otkrivenje koliko je savršen. Pavao kaže, ja trčim da to dostignem kao što je mene dostigao Krist, a u Korinčanima piše, ja nastojim da spoznam to kao što me Bog poznaje. Ne kažem da sam to dohvatio, ali trčim da to dohvatim, to nebesko stanje koje me Bog pozvao po Kristu Isusu, kaže u Filipljanima. Tako misle svi koji su savršeni. Tako Pavao kaže. Zamisli ti koja je to jednostavna evangelizacija. Ti si savršen. Ti si čist. Savršenstvo. I kako, pazite ovo, znači većina hrišćana, rekao sam hrišćani, su u ropstvu, raznim ropstvima. To može biti ropstvo od droge, od pornografije, od bluda, od ne znam ja, bilo koje ovisnosti. Svaka ovisnost, rekao sam, svaki problem, nevolja, ropstvo, bilo koje, se rješava samo identitetom. A svijet to pokušava rješavati na potpuno drugi način. Recimo, ja znam istinu da crkva nije klub liječnika od alkoholičara, nego organizam ljudi koji nikada nisu pili. To je rješenje. Jer pazi, ti si možda Pavla uhvatio u laž. Jer Pavlo rekao, on je disao prijetnjom, ubojstvo zatvarao, progonio, išao. A on kaže, onda pred onim svećenikom, kaže, nikome nisam štetu nanio, nisam nikome uvrijedio. Čovjek ludio, o čemu ti govoriš? Pa ja te znam, ja te slavo da zahvatim, da kršćan ne zarobljavaš. A ti sad kaže, nisi nikoga ni uvrijedio. Zato što je Pavao znao da on novi čovjek. I da nema veze s onim starim. Novi čovjek nema nikakve veze dodira sa starim čovjekom. Potpuno novi čovjek. To znači da ti, bivši ovisnik, on će uvijek reći, ja sam bio ovisnik. Ko te pita to? Ti se identificiraš sa onim što si bio. Bog nikad ne gleda sa onim što si bio, nego ti Bog govori što si sada i pred njim sada u vječnosti što ćeš biti. Nikad to ne radi. Pazi, Pavao piše u Korinčanima. Vi od vas, čuje kod vas neko spava sa mačehom i tako dalje, onda kaže, a on upire njihov grijeh, niti koga osuđao kaže, ali vi ste žrtvovali naše paschalno janje i vi ste besklasni, vi ste bez grijeha, pa znate vi šta ste, ko ste vi? Vi ste totalno savršeni. Ko je nanovo rođen, taj ne počinja grijeha, odnosno ne može počiniti grijeh. Zato što je Ivan 16 piše da je grijeh ako ne vjeruje Isusa. To je sada grijeh, jedini grijeh koji postoji, sad ne vjeruje Isusa. Jer Bog je zaboravio grijehe, on se grijeha tvojih prestupa ne sjeća. I kad čujem do nekim crkvama ispovjeduju grijehe, čovječe ti Bogu posjećaš ono što on davno zaboravio. Šta ti radiš? Pa Bog se ne sjeća nijednog tog grijeha, on davno zaboravio. Pa bil se ti sjećao grijeha svoje djece? Sa ograničenom ljubavlju koji misliš da imaš. To znači šta radi u svijetu? Klub liječnika alkoholičara, piše klub liječnika alkoholičara. Maltretiraju ih. Zašto? Ili klub pušača. Kako ih maltretiraju? Nikad se nije dogodilo da alkoholičar prestane piti. Zašto? Zato što on alkoholičar. Alkoholičar pije. Nikad se nije dogodilo povijest da pušač prestane pušiti. Zašto? Pa zato što on pušač. Nego kad ti njemu daš identitet da ti kažeš, jej, ti si čovjek koji ne puši. Ko sam ja? Ja sam čovjek koji ne puši. On je u trenutku slobodan. Nisam ja čovjek koji puši, ja sam čovjek koji ne puši. Ja sam čovjek koji ne pije. Znači, kad ti sjede istina u otkrivenju
Kad ti sjede istina o savršenoj Božoj ljubavi koja je dostatna za sve, onda ćeš promatrati đavla i njegove trice i kućine, njegove podvale i smijećeš se i vidiš da on potpuno vesile. Jer pred Bogom taj lažni identitet koji još uvijek u svijetu misle, on ne postoji, to je iluzija, to je varka. Zato što piše u Korinčanima, ovo što sam rekao da je zmija zavela Evu. U Korinčanima piše ta riječ, na grčkom kaže, odvela je u iluziju, u varku, u prevaru, to pred Bogom uopće ne postoji. Ljudi žive u lažnom identitetu, krizi identiteta koji pred Bogom stvarno ne postoji. Zašto? Jer sam rekao da je Bog savršeno sve učinio i sa sebe skinuo svaku odgovornost. Isus je sve savršeno učinio. I učinio sve ljude savršeni. Jedinim prinosom učinio sve savršeni. I ušao u počnak. Adam je upoznao Boga tek kad je on ušao u počnak. Jer prvo upoznanje Boga i Adam je upoznao Boga u počinku. Isus je sjeo nakon što je samim sobom očistio grijeh i sjeo. Mi upoznamo Isus je sve dovršio. I niko moj uspjeh niko ne može spriječiti moj uspjeh. Zašto? Zato što se on već dogodio. Religija te tjera da nešto činiš. Čini. I činiš ono što je već učinjeno. Ja sam rekao, to je najgluplje što može postojati. Kako ćeš ti napraviti ovaj stol isti ovakav sad? Aj napravim ti ovaj stol. A kad je on već napravljen? To je nemoguće. Ne kopiju, nisam rekao da napraviš kopiju, nego baš ovakav stol napravim. Ajde napraviti pravednost koju Bog napravio da je pravednost. Koju nikad ne možeš izgubiti jer nisi je ni dijelima zaradio. Ne možeš ni dijelima ne izgubiti. I to je vječna pravednost, kaže Daniel. Sad otiđi na Izreke 14.4 da ti kažem to. Zbog kojega ovaj križ. Izreke 14.4. Znači ovo je vrijeme u kojem ćeš ti propovijedati identitet. Da si jednak kao Krist. Isus je rekao Emanuela, mala Emanuela, ta je rekao Nina. Ja sam došao kod nje gosta, ona ga igrala s nekim djevojčicama, ona ima 5,5 godina. I kaže ona djevojčicama kaže, ovo onaj čovjek što priča o Isusu. Nije li ona dobro pogodila, blizu pogodila, ko sam ja? Ja sam taj koji priča o Isusu, ali ne Isus, ali postoji nešto više. Isus je rekao u djelima svojim učenicima, kad ostanete od ozgo u sobi, ostanete od ozgo i kad Duh Sveti s nas siđe, bit ćete mi što? Što znači, ili učenici su mislili, znate šta, mi ćemo pričati Isus 3,5 godine smo njih, mi o njemu znamo sve. Mi ćemo sve ispričati, a Isus to nije mislio. Isus je mislio, bit ćete isti kao ja. Znači, ja sam se multiplicirao u vojnike ljubavi, bio sam sam, sada imam milijardu vojnika ljubavi, svi će biti isti kao ja. Potpuna ista manifestacija Isusa. Jer sve pridonosi dobro oni koji ga ljube, koji su odkom njegovom pozvani. Čemu? Sljedeći stih kaže u Rimljanu. Znači, sve što se događa s tobom, sve pridonosi dobro. Čemu? Da sve više i više sličiš, da budeš jednak Božji sin. Pavao kaže, Galačana kaže, ja se uzrnut za vas mučim, možda ponovo zražam djecu bolova. Dok ste, što? Krist ne? Veliko čita to. Oblikuju vama. Dok Krist u vama ne dobije svoj lik, znači svako od vas ima Kristov lik, u svakog od vas je Krist ušao u vaš lik i svako od nas unikat i svako od nas je emanacija i sijavanje Boga u određenom vrsti karaktera. Ti si nešto više od ovoga u ovome, ti si nešto više od ovoga u ovome. Ali svi smo manifestacije Boga. Zato što Bog, ti si Božja želja da živi u tvome tijelu. Ti postojiš zbog toga, zato što on htio imati obitelj. Bilo je savršena ljubav u trojstvu i on je htio proširiti tu ljubav još od druge. I sad naša glavna misija je da mi sa planete Isus donosimo stupove kraljevstva na zemlji. Da imamo kulturni mandat, ne da spašava, pazite, nije cilj, nije Božje srce, neko će da se spašavaju ljudi, da se isceljuju ljudi, da se obogaćuju ljudi, da se progresiraju ljudi. To je površno, mi smo izgubili širu sliku. Božje srce kuca da nas pošalje na ovu religiju, na planetu religije i straha, bilo koje religije, svi su religije iste. Da nastojiš udovoljiti nekog Boga, da postigneš nešto što je već postignuto, totalna ludost. A već je učinjeno sve. Isus je već učinio. Dođite, već je gotovo, kaže večeras spremno, dođite, već je gotovo. Mi smo stavljeni od Boga, postavljeni smo kao apostoli. Svi smo apostoli. Sad ću opet to je biti skandal. Moja misija je danas skandal. Ovo je skandal milosti. Odnosno, imaš ti prsti od dosta, ostavi da prsti izrekaj. Ostavi ovdje, to je bitno da vam kažem ko ste vi. Neću vam nešto ko ste vi, ali nemojte se uvrijediti. Konačno sam dobio priliku da vam kažem to da se ne uvrijedite. Pazi ovo. Znači,
pomirio svijet u Kristu sa sobom i nije urašao ljudima njihovih prekršaja. Jer je Pavao kaže, ja sam bio hulitelj, nasilnik, progonitelj, ja sam djelovao iz neznanja i Bog je zatvorio oči na vremena neznanja, sad hoće da svi vide Isusa, kaže u djelima 17. Da je on, taj je talon pravednosti. O čemu se radi? Zašto je Bog zatvorio oči na vremena neznanja? Zašto je Isus rekao na križu, oprostite, ne znaju što čini? Samo iz jednog razloga, zbog gradova utočišta. Jer u gradove utočišta su mogli doći kod nehodca, cijepu drva, držalica, sekira, ode, one ušice odeše u držalice, pogodi neku ugla ubi i on trči u utočište da se spasi, ovaj progonitelj mora osvetiti svog rođaka, trči, označeni su svi putovi 6 gradova utočišta, svudje, za nepismene pisali su strelice, utočište tamo, ceste su obnavljene, to moralo se obnavljati, u Izraelu se to moralo obnavljati. I utočište, kad se došlo tamo, su živjeli leviti svećenici, tamo se najbolje živjelo. Živjeli su Rimljani, su jeli ležeći. Bilo svega za leviti svećenici. Tamo su živjeli leviti svećenici. Ti dođeš tamo i uskočiš tamo i ti spaš, ne može više progonitelj uopće doći tamo. Ali radilo se o tome da je to bilo nehotica iz neznanja, si to napravio, nisi namjerno nego si mogao doći utočište tamo i bio si tamo sve dok živi veliki svećenik to vremena. I ti si molio da taj svećenik živi 100 godina. Jer ako svećenik umre, ti moraš izaći i osudčen. Ali Isus je jedan veliki svećenik, imamo takve velike svećenike koji vječno živi. Znači, Isus je naše utočište. A da bi mi ušli u to utočište, morali smo učiniti grijeh iz neznanja i ovdje piše da je Bog zatvorio oči od vremena neznanja i rekao, oprostite, ne znaju što čini. Isus kaže, oprostite jer ne znaju što čini. Znači, cijelom svijetu je Isus rekao, oprostite, ne znaju što čine. I sad ovdje piše, niko ne urašta, znači ljudi koji hode u ulicu, oni hode u staroj naravi, ako je to lažna narav, to ne postoji pred Bogom. Oni još hode u Adamu, iako ne znaju da su Kristu i ne znaju da je Kristu njima. Ti trebaš reći, čovječe, da ti znaš ko si ti. Ti ne bi tako živio. Bolnice su pune zdravih ljudi, jer ne znaju da su zdravi. Pučke kuhinje su pune bogataša, ne znaju da su bogati, oni ide u pučku kuhinju. Zato što Isus učinio nas bogatim. Kad ti dobiješ to otkrivenje, ti znaš da si bogat. Da ti kažem još nešto. Ti sa svojim sijanjem, koliko god može biti, ja nećeš postati bogat. Nego ti siješ zato što si već bogat. Ti ne možeš sijeti da postaneš bogat. Zato što je to religija. Jer te Isus već učinio bogatim. Ti siješ zato što si bogat. A ne da postaneš bogat. Zato što Isus već sve učinio. Stavi u nas riječ povjerenja. Prema tome, mi vršimo. Samo 2 mjesta u pismu se piše veleposlanik prezveo, ovdje u Efežana 6:20. Gdje piše ja sam poslanik, veleposlanik. Ova riječ ovdje znači veleposlanik. Ta riječ ima toliko bogato značenje. To znači, isto je označavano čovjek koji je bio član Sanhedrina kod Židova, član saborski zastupnik, čovjek koji je odan, koji je obrazovan, do čijeg se mišljenja jako drži, koji predstavlja jednu državu. Znači, to su ti, pazi ovo, mi smo svi, ako ti pitaš sebe koja je moja služba, i mnogi mene ljudi pitaju koja je moja služba, ja još ne znam. Svi imamo ovu službu. Naravno, poslije će se to razgraničiti razne svrhe i razne funkcije, ali ovo je opća služba koju svi imamo. Svi imamo veleposlaničku službu. Veleposlaničku službu u ime Krista kao da Bog, ova reč parakletos, znači stajati pokraj i pozivati ljude da. Poslušaj ono što Bog kaže o njima i što Bog govori o njima. To znači parakletos. Kad neko ima dar parakletos, kao što ja imam dar parakletos, to znači da stojiš pred jednog čovjeka i ti ga uzdižeš i hrabriš ga do one mjere koje Bog za njega ima, da uzraste, da bude još veći od tebe. Ali ti ne gledaš u njegove pogreške i mane, on pada i ustaje, kao što ja jednog svog kažem, ja ga nazovem, a on u balonu, ja kažem, samo da znaš da računam na tebe. Ispustim slušalcu. Znači, parakletos znači čovjek koji ima da vidi čovjeka u njegovoj konačnoj destinaciji, da ga vidi onakav kakav Bog jeste i da podnosi sve njegove mane, vrline, padove, uspone, ga ti vidiš. Ti vidiš konačni rezultat kao ono kladno što se njiše dok se on ne umiri u remi njegovog stvaranja. Znači, trebaš gledati Božjim očima. Znači, mi vršimo veleposlaničku službu i u ime Krista kao da Bog parakletos. Znači, stoji parakletos, znači stajati pokraj i pozivati. Podizati ljude. Pomirite se s Bogom. Što znači pomirite se s Bogom? Znači, izjednačite se s Bogom. Pomirite se znači izjednačite se s Bogom. Sve izjednačuje se samim sobom. Pomirite se s Bogom. Znači, Bog nikad nije bio naš neprijatelj. Ne piše da je Bog se pomirio s nama. Nikad to ne piše u pismu. Nego što se tiče Boga, Bog je uvijek prema nama bio ljubavlju vječno ljubiti. Ljubavlju vječno prije postanka svijeta. Zato sam se sačuvao milost. U ime Krista. Znači, svi smo mi apostoli. A znate što je znači to? Da vam sad kažem pravo značenje. Apostolos. Apostolos iz vremena grčkog Rima, u vrijeme grčkog Rima kad je pisano ovo pismo.
Apostolos je bio brod, odnosno jedna skupina brodova koja ide osvajati za imperatora nova područja. Apostolos se zvao brod koji je poslan da osvoji to područje. Kad su Grci Rimljani osvajali nova područja, vidjeli ste da ne mogu baš zadržati lako ta područja, nego su onda na tom brodu su bili poslani filozofi, učitelji, glazbenici, arhitekti, ljudi koji znaju jezik. Znači, potpuni kulturni mandat o kojem piše Miheju Izaiji. Znači, promijeniti vjeru, školstvo, sudstvo, umjetnost, sve područja kojima mi živimo. Znači, to je kulturni mandat. Nije kulturni mandat da se ljudi spase. Nego kulturni mandat da se zahvati da nebo siđe na zemlju. Ti koji su opremljeni sa 4 stupa koja su nebo, a to su ljubav, sloboda, radost i mir. Znači, svako od nas ima to. Isus kaže, dođite do mene, ja ću vam dati počinak. Tamo gdje je Duh Sveti, tamo je sloboda. Ja sam mir. Tamo u Božjoj prisutnosti je puno radosti. Znači, mi smo svi hodajuća Božja prisutnost. Hodajuća Božja prisutnost je stalno u tebi. Ti si svjestan stalno Božje prisutnosti. Gdje god ideš, Bog ide s tobom. Znači, radost, sloboda, mir i ljubav, koja je veza savršene skladosti, veza savršenog savršenstva. Mi smo ispunjeni s tim, to je na planeti Isusu mi donosimo. Mi to donosimo na zemlju. Nije cilj da se ljudi spase, da se iscijele, da se obogate, da budu blagoslovljeni, koje mi dotaknemo. Nego je cilj da mi potpuno kulturni mandat neba donesemo na zemlju. Ja ne znam koliko će to trajati. Nemojte misliti da knjiga Otkrivenja dolazi da dolazi kraj, da su neka zadnja vremena. Nemojte to misliti, to je uopće laž. To je zastrašivanje. Otkrivenje Isusa Krista, otkrivenje pravog Isusa kad se sruši zakon u Izraelu. I treba se otkriti Isusu blago onima koji to vide. To je bilo smišljeno do 70. godine, kad je srušen hram i jer su Židovi najviše napadali kršćane. Zato što je okrenulo nešto novo i zakon je nestao. Jer je on imao nesretne pojave Krista. I onda se Krist potpuno razotkrio. Đavo plaši ljude za otkrivenje, ali radi se o tome da zemlja će biti ispunjena. Spoznajom o slavi. Zemlja je sad puna slave. Izaija 6 još govori zemlja je puna slave. Znači zemlja oko nas je puna slave Božje. To znači Božje prisutnost. To znači Bog je svugdje. Bog je sve vremena. I Bog je sve prisutan. I Bog je u ljudima samo o čemu se radi. Oni ne obnovi ume, ne znaju ko su. Samo obnovi ume, ne znaju ko su. Oni ne znaju ko su. I ljudi, pakao će biti stanje uma. Znači, istoga Boga koji je puno ljubavi, ljudi će doživljavati kao gnjevnog Boga, kao ljutog, u osudi, u krivnji, kao Adam, pobjeći će od njega i u takvom stanju će oni biti mučeni. Ko ne vjeruje, Isus kaže već je osuđen. Od koga? Bog nekoga ne sudi, piše, Bog je sam sud predao sinu, sin je predao sud riječi. Od koga je onda osuđen? Od samog sebe. Znači, Isus je došao da nas spasi ne od Boga, nego od samih nas. Od našeg samouništenja, da makne to što nismo vidjeli. Da nam otvori oči, da nas vrati iz zaborava. Jer smo zaboravili tko smo, Eva je zaboravila tko je. Isus je došao da nam vrati. Pavao kaže sada, pošto mi pamtimo našu grešnost i đavo nam vraća iz fotografije iz prošlosti naših grijeha. Pavao kaže, ja zaboravljam što je natrag. I ispružam se prema onome što je naprijed. Znači, treba zaboraviti jedno, a ispružiti se za ono drugo. Međutim, ljudi su skloni da oni ne zaboravljaju ovo što trebaju zaboraviti. Petar kaže, ko ne zna da je savršen, on je zaboravio da je očišćen od prošlih grijeha. Zaborav, vrlo važna riječ. Slušajmo. Znači, temelj otkrivenja je počinak o Isusovom dovršenom djelu, o njegovoj poslušnošću. Poslušnošću Isusa svi su postali pravedni, savršeni, bogati, sveti, sve drugo. Poslušnošću Isusa. Znači, Bog ne traži tvoju poslušnost, nego traži da vjeruješ u njegovu poslušnost. A ne samo to. Za evanđelje ne treba vjera, nego evanđelje donosi vjeru. Riječ ti donosi vjeru. Čak i to milost da vjeruješ. I to vjerom Božjom. Ne postoji samo jedna vjera. To je vjera Božja da vjeruješ kao što vjeruje Bog. Da vjeruješ ono što je Isus svojom vjerom učinio. Isus je vjerovao, ako bude proklet, mi ćemo postati blagoslovljeni. Isus je vjerovao, ako on uzme, bit će da će mi postati zdravi. Znači, on je to ispunio. To znači živjeti vjerom Sina. Živjeti vjerom Sina znači naslađivati se u istom sinovstvu koje se naslađivao Isus sa Otcem. To je živim. Ali ne više ja. Život koji provodim u tijelu živim vjerom. Kojom vjerom? Njegovom vjerom. To znači da je glavno otkrivenje da smo mi u počinku. Čega? Isusov dovršenog djela. Isus je sjeo, jer svećenici nisu mogli sjesti, nije bilo stolice u bravu. Oni su stalno za grijehe prolijevali krv životinjsku.
Ali Isus je samim sobom očistio grijeh i uništio grijeh. Nije pokrio grijeh kao što ste žrtve pokrivali. Isus je uništio grijeh i sjeo. Sjeo učinio sve. Za mene, u moje ime, kao da sam to ja učinio. Pred Bogom je tako kao da sam ja učinio, jer sam rekao da je to potpuna identifikacija. Kad Isus rekao, Bože moj, zašto se ne ostavio? On je ušao u moju samoću, u moju palost, jer Boga njega nikad nije ostavio. Nije ni mene nikad ostavio, nego sam ja mislio da me ostavio. Znate koliko je Isus duboko ušao. Ali, kad sam pripremao ovu poruku, pošto Isus sve vreme i sve prisutan, on i danas, sada, u ovom trenutku, može ući u neku tvoju palost, u neku tvoju samoću, u neku tvoju odbačenost, u neku tvoju potrebu, u neku tvoju nevolju. I pošto se on identificirao 2 puta, jedno se identificirao s nama u onome što nismo trebali biti, a drugi put se identificirao sa samim sobom ono što smo trebali biti od početka, on u svakom tom trenutku može biti, pazite, Bog je sve vreme. Križni događaj, vječnost. On i sada može to isto učiniti s tobom. Evo ja ću ostaviti minutu vremena da to isto učini. Da onaj problem koji ti sad trenutno imaš, jer ti vjeriš da Isus ovdje. Pa naravno da Isus ovdje, ne samo da je ovdje i tebi. A on može ući sada u tvoju palost, u tvoju samoću, u tvoju izgubljenost, u tvoj problem, u tvoju nevolju, bilo što. Identificirati se tobom, uzeti to, jer on to uzima stalno, non stop, križni događaj vječnosti. I prebacite u onu njegovu volju, da budeš potpuno savršen slobodan. Vidjet ćeš kako to Isus uzme. I prenosite potpuno u drugu dimenziju. Jer on i sada isto to radi. Dragi moji, slušaj me sad. Ako razumiješ ovo što ću sada reći, onda se razumije ovu poruku. Ovo je toliko duboko. Da ću 2 puta pročitati. Slušaj ovo. Kad Isus rekao, Bože moj, kad je sam Bog osobno, kao čovjek, ušao u najmučnije stanje napuštenosti i izgubljenosti naše, tada je upravo do vrhunca objavio svoju prisutnost, postavši potpuno identificiran jednak nama. Ja vam želim da ti to razumiješ. Ovo je jako duboka istina. Znači, u trenutku kad Isus osobno ušao u naše najmučnije stanje napuštenosti i izgubljenosti, upravo tad je do vrhunca objavio svoju prisutnost, postavši potpuno identificiran s tobom. Znači, kad je on rekao, Bože moj, zašto si me ostavio? On je sam kao Bog bio tu. I razumiješ što ti hoće reći? Nisu mislili da se Bog ostavio, ali u tom trenutku Bog nikad nije bio više s nama nego tada. Zato što on sam to ušao tu. Evo, možda će biti jasnije ova druga izjava. Tamo gdje je javno proglašeno odsustvo Boga, tamo se njegova prisutnost pojavila u punini. Zašto? Zato što je on ušao tamo. Zato što je upravo on to uzeo. Kad je rekao, Bože moj, zašto se ostavio? Trenutak najveće pustinje i samoće naizgled postalo je trenutačno ispunjenje svih obećanja. U ranama njegovim smo iseljeni. Rana na hebrejski habura potiče iz korijena habar, što znači sliti u jedno, na grčki koji nije. Znači potpuno zajedništvo. A znate habar, korijen što znači? Het je ograda, a bar je sin. Znači potpuno ograđen sa sinom. U potpuno isto ograd sa sinom. Znači kroz rane, kroz krv. I narodu se sliju u dolinu Šitim, piše ta riječ habar. Narodu se sliju. Ovo je Jeruzaleme 122. psalom grada čvrsto saznanih, a u jedno saliveni. Znači ti si potpuno saliven sa Isusom tako da se više ne zna ko si ti, ko je Isus. Zato je Petar rekao kad imao potpuno otkrivenje. Ne, ozdravljate Isus Hrist. Zato su Petar i Ivan znali kad su ozdravili hromoga rođenja u hramu, prije molitve, nije bila molitva, prije molitve. Znate što su oni rekli njemu? Pogledaj. U nas. Zašto? Zato što su odvrnuli kosu. Vjera u to ime. Znači nije taj čovjek vjerovao i to, nego su oni vjerovali da ime to njima. I da ono što govori da Isus podržava tu riječ. Da bita ustani. Jer rekao Isusovo ime.
Zašto? Zato što je došlo do vrhunca identifikacije. Mi uvijek govorimo Isusovo ime. Naravno da je to dobro. Ali ko ima još veće otkrivenje od te identifikacije s Isusom, ne mora govoriti. Nego ti tako imaš identifikaciju s Isusom da govoriš. Samo reci riječ. Duhovna bitka, ne postoji duhovna borba. Ni pad, nije bilo nikakve bitke. Gdje će đavo se boriti s Bogom. Nego duhovna bitka postoji u tvojoj duši. Kad ljudi govore o duhovnom ratovanju. Kad se utvrdiš u istini, tad ćeš vidjeti da je đavo potpuno bez sile, razoružan. Kad vidiš da si ti ljubljeni sin, od ljubavi stvarne, neprolazne, bezuvjetne, koje te čuva potpune sigurnosti, zadovoljstvu, miru i sreći. Ako je istina da mi propovijedamo Krista, pa ovo kaže bio je profesor neznanja, ne želim ništa drugo znati, osim Krista razapetog. To znači on je profesor neznanja, ne želim ništa drugo znati, osim Krista razapetog. Po kojem ja sam razapet svijetu, svijet meni. Slušaj što piše Izrekama 14:4. Gdje nema volova, prazne su jasne. A obilna je žetva od snage bikove. Govori li ovdje Božja riječ o volovima ili o nama? Što kaže u Novom Zavjetu, Bog misli na volove ili na nas? To znači mi smo volovi. Da ja mogu reći da ste vi volovi. Kad prvi put da vas Bog reći da ste volovi, a da se ne uredite. Jer kod nas u Bosni bila neuvreda vola jedan, jel? I kad neko neće u školu, kaže oni vole kad nema škole. Kad neće da mogu. Ali slušaj ovo. Gdje nema volova, prazne su jasne. A obilna je žetva od snage bikove. Septuaginta kaže ovdje gdje je obilje ploda, siguran rezultat toga da je to bio snaga od bika. Siguran rezultat. Ko je ovdje? Ko je ovdje tko? Zašto prazne su jasne? Zašto prazne su jasne? Zašto služe jasne? Za hranu. Ali ko je jasne? Ebus na hebrejski, fatne na grčki od riječi korijena hrane. Isus je rođen u jaslama. Isus je rođen, rekao sam, pod vedrim nebom, da bi mu ti bio ko naša destinacija. Ti postojiš od Božje prisutnosti. Od Božje želje velike da živi u tvome tijelu. I da uzme tvoj lik. Znači jasle, pazi, Isus je rođen u jaslama. Ako ste gledali te jasle kako su izgledale u Izraelu, one su iste, imaju izgled kao grobnice. To znači kad ti propovedaš o jaslama koje služe za hranu, to znači samo Isus je naša hrana. Kruh života, on je kruh života. I kad ti uzmaš večeru Gospodnju, ti se hraniš, sjećaš se Isusa, ti se hraniš s njim. S njegovim dovršenim djelom. Ti vidiš kruh, vino, ti vidiš njegovo tijelo razapeto zbog bolesti, ti vidiš krv što je učinila, ti vidiš i se hraniš sa dovršenim djelom. To je drvo života. Koje je otvorilo oči učenicima Emausa kad su išli. Isus je čim uskrsnuo napravio istu šetnju kao što ima u Edenskom vrtu. Prošećao sa Kleofom i njegovom ženom, koji su sigurno bili Kleofa i njegova žena, jer su rekli nije li naše srce, znači jedno srce, nisu više dva, nije li naše srce gorilo kad sam govorio putem. I otvoriše im se oči i prepoznaše Isusa, a kad su se zatvorile oči u Edenskom vrtu, prepoznali su sebe i gledali su na sebe. A ovdje se otvoriše oči, prepoznali su Isusa. Otvoriše im se oči, zato što su htjeli, prepoznaše Isusa i sve bilo riješi. I kad taj kruh koji se odlagao u starom hramu zvao se lehem hapanim, što znači kruh lica, odnosno gledanje licem u lice. Kad im Isus dao kruh, oni su licem u lice gledali u sebe. Jer kad vidiš Isusa, onda znaš ko si ti. Kad ja upoznam Isusa, onda znam ko sam ja. I onda su bili radosni, otišli još 11 km unazad učenicima rekli. Sve. Znači jasle su iste kao grobnice u kojoj je Isus sahranjen. Znači mi propovedamo o Isusovom rođenju, gdje je rođen, zašto je rođen, o Isusovoj smrti, da ta jasle su bili iste kao grobnice, ne samo to. Jer znate kod grobnice ko je došao kad Isus krsnuo, kad je bio prazan grob? Dva anđela. Koje su to bile dva anđela? To su bile uživo dva kerubina koja je stajala na kovčegom zaveza. Znači ta što su bili na slici, dva kerubina koje su bili oči Božje pravednosti, gledali su na krv, koja se trebala proliti na hilasterionu, na milostionici, na kaporetu od zlata. I Bog nije vidio grijehe koji su bili unutra. Aronov štap procvali, mana, ploče razbijene saveze.
Ti kerubini su došli na prazan Isusov grob. Došli su anđeli dva u bijelu. Uživo. I kovčeg saveza. Sada ta sasvim druga slika ima. Mana je riječ. Savez je riječ. Aronov štap je slika uskrsnuća. Mi smo sad živi kovčeg. Ali koji živi kovčeg? Mi smo živi kovčeg saveza. Slušaj me dobro. Kovčeg saveza je bio 1,5 lakat širok, 1,5 lakat visok, 2,5 lakat dugačak. To znači 8 puta 1,5, 8 puta 1,5, 2 po širina, 2 po visok. I 4 puta 2,5, 10. 10 plus 12 je 22. To je 22 slova u alfabetu. U alfabetu, hebrejskom ivritu, 22. Zbroj svih slova od 1 do 22, znači 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 22, daju zbroj 253, što na hebrejskom jeziku znači nagar, što znači tesar. Znači to ti je još jedan dokaz da je kovčeg saveza Isus, ali sad smo mi živi kovčeg saveza. Znači mi propovijedamo o jaslama koje su, ako volova nema, slušaj me ovo, vol je na hebrejski alef. Alef, pik, vođa, lider, znači glava. Ta riječ potiče iz korijena alaf, to znači učitelj. To znači, kad nema učitelja, onda vam niko ne daje pravu hranu o Isusu, o Isusovoj žrtvi, o Isusovom rođenju, o Isusovom uskrsnuću, kad je prazan grob, o Isusovoj smrti, koja smrću je oporuka postala važeća za nas. Kad nema učitelja pravih, onda su prazne jasne. Iako je obilna žrtva, od koje snage, čije snage, od snage bika, a ovdje sad druga riječ za hebrejskom jeziku, slušaj ovako, imaš 44 piše. Znači, gdje nema alef, prazne su jasne, a obilna je prihod, tebuah, znači prihod, pribitak, korist. Ogromna je korist. Od snage, ovdje nije riječ alef, ovdje je riječ šor, što znači glava stada, a to je Isus. Znači, Isus je sve učinio. I sad piše 78. psalam, domaćice plijen dijele. I Izaija piše, kljasti si se na plijen plijena. Mi sad prikupljamo prije Isusovog dovršenog djela. Neko više, neko manje će se koristiti. Ali ako nema volova, ako nema pravih učitelja, onda su jasne prazne, onda nema hrane. I zašto kaže riječ? Pogledaj u 22 porodinog zakona. Pogledaj u porodinog zakona 22. 22.10. 22.11 je obrišeno. 22.10. Jesi našla Lebe? Jesi otvorio se tu svoju Bibliju? Šta piše? Ne upreži u plug vola i magarca zajedno. Da. Piše to. Točno da. Jer misli Bog ovdje o magarcima volom ili o nekom drugom? O nekom drugom sigurno. Hajde otvori, a evo slučajno recimo otvori na Joba 11. Pazi što piše. Čovjek bezuman obraća se pameti. Iako se rađa kao divlje magare, on ne postaje razuman. Znači čovjek iako se rađa kao divlje magare, postaje razuman. Tako piše u pravom prijevodu, ne znam kako Kršanić. Ja sam konzultirao ivrit. Iako se rađa kao divlje magare, Job 12. Job 11.12. Bezuman će doći do razboritosti, a divlje će se magare pretvoriti čovjek. A što piše Išmael kad se rodi? On će biti kao divlje magare. Kad se rodi Išmael, kad je iz tjelesnosti Abraham dobio sina. Što znači onda ovo? Pazi ovo. Hebrejska riječ za magarca, hamor, je ista ima slova, isti korijen kao materija, kao tjelesnost, homer. Znači, to je tjelesnost. Čovjek koji propovida zakon i tjelesnost, ne možeš za katedru zvati čovjeka koji je vol i propovedati o jaslama, da Isus umre u jaslama i da je umro i kako je, zbog čega je umro i zbog čega je uskrsnuo i da su mi uskrsnuli s njim. Ne upreži u krug, nemoj davati katedru za propovedornicu onoga koji propoveda zakon i onoga koji propoveda milost, jer će to ispljunuti za usta, jer će to miješati zakon i milost koja je najgora. Nemoj sljedeći stih kaže, ne oblači otkanu vune i lana zajedno. Što kaže Ezekiel 44, da svećenici ne smiju imati vunu na sebi, da se znoji, da ima ljudskog truda, da ima religije, nego da budu obučeni u lan, i kapa, i gaće, i donje gaće, i sve da bude u lan. Što je lan? Slika čega? U pismu. Pravednost. Koju smo dobili vjerom. To znači, mi možemo propovedati ljudima tjelesno.
Mi vidimo ljudi kad vode u tjelesnosti. Kad se kreću prema tome što čuju, što znači koji žive po tijelu. To znači oni koji se kreću po tome što vide, čuju i osjećaju. A ne po tome što Božja riječ kaže. To je duh. Misao tijela. Oni koji su tjelesni misle tjelesno. Oni koji su duhovni misle duhovno. Jer misao tijela je smrt, a misao duha život mir. Tako piše pravi prevod Rimljana. Kod nas piše sasvim nešto drugčije. Znači, mi možemo se družiti s tim ljudima, mi možemo propovijedati tim ljudima, ali ne smijemo im dati da oni govore to. Ne smijemo im dati pozornost da govore o tjelesnosti. Ne upreži u plug vola i magarca zajedno. Ne ublaži se od žune vlade. Znači, naša misija ljudi koji su došli sa planeta Isus, na ovu planetu religije i straha, je da donesemo ljubav, da donesemo slobodu, da donesemo radost, da donesemo mir. Mi smo nositelji toga. Ne samo da se ljudi spase, iscile, blagoslove i tako dalje, to je sekundarno. Ovo je šira slika. Znate koji je glavni smisao? Kad imperator dolazi u te krajeve koji su osvajali Grci i Rimljani, kad su apostolos, u Marku 4 piše jedna takva slika, samo da vidite kako je to pismo sakriveno, ako niste iz tog oči gledati. Isus kaže, pređimo na drugu obalu, u Marku 4:36. Oni otpustiše narod i povedeše Isusa onako kako su tu bijaše vladu. Pratili su ga druge vladice. To nikad, možda kad ste čitali, niste ni primijetili. Kad je apostolos brod išao, onda su išli brodovi koji su išli učitelji, filozofi, glazbenici, arhitekti. Znači, Grčka i Rimska su osvajali neke teritorije. Oni su donosili svoju kulturu tamo. Donosili su jezik, govori se tim jezikom, grade se te grade se grade, glazba se ta svira, svećenici idu, donose tu vjeru. I kad ti onda možeš zadržati taj teritorij. Bog je htio da nebesa se spuste na zemlju, kao što nebo na zemlju. I glavni cilj je kad dođe imperator u taj kraj. Odnosno, kad naš imperator dođe na ovu zemlju da kaže, osjećam se kao doma. Ja se ostavim kao doma, nebo se spustilo na zemlju. Ko je to učinio? Sinovi. Svo stvorenje iščekuje manifestaciju koga? Apostola, proroka, učitelja, pastira? Ne! Svo stvorenje, ljudi koji nisu još, koji su naše braće i sestre, koji ne znaju ko je u njima. Stvorenje. Govorio sam se jučer. Zašto kataklizme, zašto poplave, potresi, požari? Ljudi misle, ovo je zbog grijeha, Bog kaže, ovo je zbog grijeha. Ljudi, ne! Stvorenje, priroda, kataklizme, uzdiše neka sinovi, gdje ste, pa dajte uvedite red na zemlji, ne možemo više izdržati. Stvorenje uzdiše manifestaciju, muči se, stenje, isprazno zbog Adama koji ga podvrgnu. Jer je Bog rekao, zbog tebe je zemlja prokleta. I sad je nas Bog obnovio kao sinove, ali nije obnovio prirodu, jer nama je zemlja dana. Zemlja dade sinova čovječim, na nas čeka priroda da obnovimo. Ne na samo priroda, nego sve stvorenje koje uzdiše. I čeka, svi ljudi oko nas čekaju da im kažemo, hej, znate vi ko ste vi, pa Krist je u vama. Pa Pavlo kaže u Korinčanima 13, pročitaj taj stih, molim. 2. Korinčana 13, Pavlo kaže, sami sebe ispitajte, da li ste u vjeri. Slušaj dobro, ovdje što ti sada govorim. Sami sebe ispitajte, da li ste u vjeri. Sami sebe istražite. Ili ne poznajete sebe. Da Krist je u vama. Ako ne, pokazujete se nevaljeno. Jako dubog stih, ovo je možda 100 puta prošlo reći, ali sad slušajte sa mnom kad budeš učitao. Sami sebe ispitajte. Ova riječ dokimos, jadokimos, je termin iz banaka toga vremena, s kojom se dokazivao falsifikat ili original novca. Ili si dokimos, ili si adokimos falsifikat. I radilo se o testiranju pravih novčanica. Pavlo kaže, ispitajte sebe, da li ste vi originalni, da li ste vi savršeni, ili niste možda savršeni. Ispitajte sebe, nije neko ispitajte svoje ponašanje, nego šta piše, ispitajte, vjeruješ u to. Sami sebe ispitajte, ili ne poznajete sebe, da Krist je u vama. Ako ne znate to, onda ste falsifikati. Onda ste falsifikati, piše adokimos. Onda ste falsifikati, niste originalni. A što je original? Bog je sačuvao naš originalni dizajn u Kristu prije nego što smo pali u Adamu. Bog je sačuvao naš originalni dizajn, jer evanđelje je istina u meni napisano na Isusu. Bog nas je razotkrio na Isusu. Isus je došao da objavi Oca, ali došao je da objavi nas. Jer kakav je on, tako su mi. To znači ko je vidio mene, vidio Oca. Isus kaže ko je vidio mene, vidio je Oca. A sada ti možeš reći ko je vidio mene, vidio je Oca. Otvori mi Ivano 1 da ti pokažem to, da ti uvjerim kroz pismo. Što piše u Ivanu 1:18? Do ovog trenutka piše. Do ovog trenutka, do sada. Boga nitko nikada nije vidio. Jedini rođenac Bog
Je li Isus Bog? Ljudi meni hoće neki muslimani, gdje piše da je Isus Bog? On je samo poslanik. A onda piše da je rođenac srca Boga. Je li Isus Bog? Mi iščekamo pojavu sjava velikog Boga, kažem ti. Je rođenac Bog, koji je u krilu očom, iz krila očom. On ga je objavio. Znači, Bog više nije ostao sakriven. Kad Isus došao, on je uzeo lik čega? Koji? Čovjeka. Ali, je li to njegov originalni lik? Pa mi smo stvoreni na njegovu sliku. Znači, Isus je došao u svom originalnom obliku. Zato što su mi na njegov originalni lik stvoreni kao ljudi u ovom obliku. To znači, Isus kad se pojavio, on je došao u originalu. Jer je Bog pogledao u sebe i stvorio čovjeka. To znači, svi mi izgledamo kao Bog. Ali ne samo u duhu, nego u tijelu. Kad je Ivan rekao u 1. Ivana 4.17, kakav je on, takvi su mi u ovome svijetu. Nije mislio samo na duh kao što vi neki mislite. Da smo samo savršen duh. Nego je on rekao, Pavao kaže, mi imamo um Kristov. Znači duh, duša, tijelo. A što piše Efežana 5.30? Njegovo su tijelo. Meso njegovog mesa, kost njegovih kostiju. To znači ovo je njegovo tijelo. Mi smo fizički svi njegovo tijelo. Jedno univerzalno tijelo, jedan hram koji raste. Fizičko tijelo. To znači kakav je Isus, tako su mi, kako je Isus. Isus je mjera mog zdravlja, Isus. Kakav je on, takav sam ja. Boji li se Isus? Pa što bi se ja ne bojio? Kad smo Bog i ja tu. Čega se bojimo Bog i ja? Znači, kad je Natan rekao Davidu, kad je on ubio Uriju Hetite, onda mu je dao jednu smicalicu, rekao, ima jedan čovjek bogataš, ovaj ima jednu ovcu, ovaj onda, umjesto da ga počesti, onda uzeo njegovu tu ovčicu, onda David kaže, kad tog čovjeka? A kaže Natan, ti si taj čovjek. David nije znao ko je on. On mu priča o alegoriji, o tome kako on ubio čovjeka i uzeo mu ženu. Kroz drugu alegoriju on nije znao ko je on. Znamo li mi ko smo mi? Kad dobiješ otkrivenje identitetu, vjeruješ mi, svi problemi, nevolje, kušnje će biti po tvojim nogama. Zašto? Zato što ćeš ti reći, nisam ja taj. Ja sam taj čovjek. Ja nisam taj čovjek. Samo ćeš prepoznati što ti pripada, što ti ne pripada. Ja nisam taj. Ja sam taj. Ja sam taj. Samo da pokažem sad kako se oslobađaš sigurno. Kako se oslobađaš od ovisnosti, bilo koje ovisnosti. Da li je to narkomanija, da li je to pornografija, da li je to alkoholizam. Pokazuješ to, kako, ne samo da se oslobodiš, nego pokazuješ kako je Petar hodao ulicom i ljudi se isceljivalo kod njega. U njegove prisutnosti. Nije namjerno htio, on je znao da on ide ulicom kao što Kant kad išao ulicom tamo u Königsbergu, danas je Kaliningrad, ono bazi u Ruskoj tamo. A Kant je prolazio ulicom, svi ljudi navijali satove, znali ste da prolazi u isto vrijeme. Kant prolazio, nema pojma kad on navijaju satove. Petar je prolazio ulicom, ljudi su vidjeli da nosili bolesnike, nije Petar mislio se, čak nije mislio, nego samo prolazio. To je radio Charles Finney. Charles Finney je tako je prolazio ulicom, ljudi su isceljivali. A svi su bili protiv njega u tom Rochesteru gdje su bile crkve. Svi su bili protiv njega, jer on je nešto novo donosio. Kad donosi nešto novo, onda svi misle ne može to baš tako biti. Vrlo jednostavno, da. Slušao se jednog čovjeka kako se oslobodio od pornografije. Bio je poznati propovjednik svjetski. 10 godina je zarobljen pornografijom bio. Niko nije znao. Živio je kao okrečen i grad policimir. I kaže da se oslobodio od pornografije na osnovu ovog stiha iz Tita. Baš se tim očito milost Božja u svojoj spasiteljskoj snazi za ljude, da nas odgaja, da se odrećemo bezbožnosti i svjetskih požuda, te živimo zdrave pameti, pravedno i pobožno u ovom svijetu, kao ljudi koji iščekuju blaženo ispunjenje nade na ime pojavu velikog Boga sa naših spasitelja. On je dao samog sebe, mi su nas odkupili nas od bezakonja, još i da budemo njegov izabran narod, revan ljubavi. I opet Tito ovdje piše, i mi smo najveć nekad bili buntovnici, lutelice, robovi, mrzitelji jedni drugih, ali sada, kad se očitava dobrota Boga našeg spasitelja, tada nas, ne zbog naših pravednih djela koje smo mi učinili, nego spasi, kupelji, ponovno rađanja, ogromne koje čini duhu svijeta. Znači, mi više nismo to. Znači, opet se ide na identitet. Mi smo nekad takvi bili, sad više nismo to. Tako Pavao liječi ljude. On govori, ti si to. Čovječe, ti si to Bog ima za tebe, to ti jesi. Nikada se nije obazirao na grijeh. A ovdje piše pravedno, znači ovdje piše pravilno da živimo. Što znači pravedno živjeti? To znači živjeti u vjeri.
Živjeti pravedno znači živjeti u vjeri. Sofronizmu, zove isto umjereno. Ja znam da religija ovdje pravila stihka umjereno. Ne radi se umjereno, nego upravo zdrave pameti. Obravljeno Bogu. I pobožno. Ali rećemo iz druge Petrove, taj silna riječ. Na kraju, imam još 15 minuta vremena. Sad sam prvi, pogledaj. Sad, križ. Čekaj, koja nije točno sad? Čovjek, 2 sata ima. Slušaj što kaže druga Petrova, drugi stih. Miloslav i mir u obilju po pravoj spoznaji Boga i našeg Gospodina Isusa. Što to znači? Milost. Definicija milosti. Božja spremnost da djeluje tvoju korist iako nisi zaslužio. Ljubav na djelu, božanska snaga, božanski blagoslov. Sve to milost. Znači milost vam i mir, cjelokupnost, cjelovitost, potpuni blagoslov, šalom, prijevod riječ šalom. Se umnažaju, tako pravi prijevod kaže, se umnažaju katos, a katos znači proporcionalno. Upravo proporcionalno. Čemu? Znači milost i mir u tvojom životu se umnažaju upravo proporcionalno. Čemu? Kako god upoznaješ pravo ispoznanje Boga Isusa. Što god više upoznaš Isusa, to se prijeva na tebe. Jer 133. psalom kaže kako je dobro i ugodno živjeti s bratom. Kojim bratom? Isus i ja. Sve ono što je na glavi, kad ja vidim na Isusu, silazi na mene. Što god vidiš na Isusu, u tom trenutku silazi na tebe. Onda Jahve zapoveda svoj blagoslov. Kako je dobro i ugodno s bratom zajedno živjeti. Znači, milost i mir se umnažaju proporcionalno katos prema epigrozis, znači duboka spoznaja, intimna spoznaja. Upoznati to znači, pazi ovo, upoznati znači intimno se sjediniti, poslije to isto. Jer identifikacija u rječniku piše, identifikacija je psihološki proces u kojem jedan subjekat hoće se identificirati s drugim, uzeti njegove svojstva, karakteristike, sve i preobraziti se u taj lik. Ali to ne veže za nas. Kod nas identifikacija nije proces. Kod nas identifikacija je nešto što se već dogodilo. Isus nas identificirao sa samim sobom, to je gotova stvar. Znači to postoji kao što dijamanti u Sierra Leone postoje, samo oni još nisu otkriveni. Vjera ništa ne stvara, vjera samo otkriva da ti da objektivna realnost postane subjektivni doživljaj. Vjera je samo da ti ono što već postoji, da to primiš. Znači Bog sve je pripremljeno, već sve to postoji. Njegova božanska snaga obdarila nas je, darovala nam je, pazite, njegova božanska snaga darovala nam je sve što je potrebno za život i euzebiju i pobožnost. Za pravi oblik štovanja Boga da ovisiš jedino o Bogu. Pravom spoznaju, slušaj, pravom spoznaju. To znači opet sjedinjenje. Adam poznaje Evu i rodi sina. Što znači pozna u pismu? A da još se nije, Marija rodi sina, a da još Josip nije poznao. Što znači u pismu poznao? Sjediniti se sa plodom, da bi se proizveo plod od toga. Isus objašnjava što je vječni život. Bog je zapovjedio da on dođe na zemlju, da ljudi imaju vječni život. A vječni život znači upoznati tebe i onoga koji ga je poslao. Što znači upoznati tebe? To znači potpuno se sjediniti s tobom. Isus kad je rekao Židovima koji su vjerovali u njega, upoznat ćete istinu. Ako prebivate u mojoj riječi, tada ste zaista moji učenici. Što znači učenici? Bićete isti kao ja. Jer učenik je 15 godina sjedio do rabina da bi postao isti kao on. Rabin mu je imao odabrao učenike, 15 godina su sjedili do njega grobu i sve ono što je imao prenio njima da bi oni postali isti kao on i nastavili dalje. Zato Isus govori kao rabin. Ako vi prebivate u mojoj riječi, onda ste moji učenici. Zato je Petar rekao, a učitelj, ako ti možeš hodati po vodi i tvoj učenik može, reci da dođe, bi on išao. Zato što vjeruje da je on učenik. Ako prebivate u mojoj riječi, onda ste moji učenici. I tada ćete upoznati istinu. A ko je istina? Ko je istina? Upoznati. Sjediniti se s istinom. I istina će vas učiniti kako? Slobodno. To znači istina će doći od prebivanja u riječi. Koje riječi? Ne piše u riječima, nego u jednoj riječi. Koja riječ? Riječ koja je postala sve, koja je Isus. Ako prebivaš u mene, u Kristu, onda ćeš upoznati istinu, mene. I istina će te učiniti slobodnim. Istina će te učiniti slobodnim. Ako prebivaš u riječi. Znači, pazite ovo. Oslobađa li istina? Spoznaje istina oslobađa. Istina postoji, neovisno.
Istina je da smo mi svi savršeni. Istina je da svi savršeni svi ljudi. Isus je utjelovio kao čovječanstvo. Sve ljudi ih vidi kao savršene, zdrave, bogate. On hoće da svi ljudi spase i dođu do čega? Do potpune spoznaje Isusa. Ali, znači to da svi automatski spašeni. Kad si ti nanovo rođeni? Mi smo nanovo rođeni kad se Isus uskrsnuo. Petar kaže, uskrsnuće nas ponovo rodi. Ja sam to saznao prije 20 godina. Iako se to dogodilo prije. Mada me Bog vidio u Isusu prije postanka svijeta. U ljubavi nas predodaju sebi za sinove prije. I cijelo vrijeme je tako gledao. Zato mi je rekao, ti si isti jučer danas zauvijek, samo to nije znao. Ja sam to saznao tek poslije. Njegova božanska snaga obdarila nas ime što je potrebno život u Božnosti. Kroz pravu spoznaju. Kroz pravu spoznaju, epignosis, potpuno osvjetljenje. Onoga koji nas je pozvao, Isusa, znači pozvao nas, Isusa koji nas je pozvao u svoju vlastitu slavu. Ljudi govori, on ne da svoje slave nikome. A Isus kaže, ja sam im predao slavu, onu koju sam imao prije tebe, prije spoznaka svijeta. Došlo da privede slavi mnoge sinove, znači slava, doksa, bil Božje mišljenje. Bog ima isto mišljenje od meni u Isusu. Doksa znači mišljenje. Prvo značenje slave, znači doksa, mišljenje. Znači Bog ima isto mišljenje u Isusu i o meni. Jednostavno, kako ima mišljenje u Isusu, tako ima o meni. On me pozvao u vlastnu slavu i moć. Ova moć nije dobro prevedena, arete, grčka riječ znači izvrsnost. Jedna karakteristika koja je vanredna, prevashodno, ne znam kako prevesti. Izvrsnost, savršenstvo. Znači Isus me pozvao u vlastnu moć i savršenstvo. Obdarjene tim. Kroz to savršenstvo i moć on nam je darao skupocjena i najveća obećanja. Da po njima postane ja, Habura, koinonija, dionik božanske teofizijus. Naravi božanske. Sin je Božji postao čovjekom, da sinovi čovječji postanu sinovi Božji. Znači ti savršen sin Božji. I ono što se odnosi na Isusa u Hebrejima 1, da sin koji osjeća oca, savršena slika Boga nevidljivoga, osjeća hipostatis, karakter njegove supstancije. To se odnosi na tebe, ne samo na Isusa. Zato što ti Isus učinio jednakim tim. Potpuno. Znači ti si u duhovnom svijetu, ti si isti kao Isus. Tvoje lice sjaja kao sunce u svojoj sili, tvoje oči su kao plamen. Ti si takav kao Isus iz otkrivenja. Ne onaj Isus koji je hodao zemljom. Ja znam da to prelazi svako tvoje mišljenje. Zato sam ti rekao da ja vas gledam kao što vas Bog gleda. Znači kako nas Bog gleda? U pjesma piše odvrati svoje oči od mene jer me raspaljuju. Ja te ne mogu gledati od ljepote. Odvrati moje oči jer me raspaljuju. Toliko sam savršeno te stvorio. Samo s tim mislio. Zbog krivnje, zbog osjećaja nedostojnosti, zbog toga što si ti lagao, zbog toga što nisi vidio, zbog grijeha što si činio, Ja te nikad nisam tako gledao. Križ je uvijek bio događaj vječnosti. Da tim skupoćenim i najvećim obećanjima darova postanemo dionici božanske naravi. Na taj način, kad ti postaneš dionik božanske naravi, kad znaš da imaš božansku narav, na taj način si, što piše, umaknuo pokvarenosti koja je zbog opake požude u svijetu. Eto ti način oslobođenja od narkomanije, od bilo koje ovisnosti, od pornografije, od bluda, od kocke, bilo čega. Spoznaje da si ti dionik božanske naravi. Kad ti znaš ko si ti, to te oslobodilo da umakneš pokvarenost koja je zbog opake požude u svijetu. To Petar piše. I onda piše, zbog toga, kao što nas je božanska snaga udarila, zato sada uleži revnost da manifestiraš te osobine koje kad ti spoznaš to, Duh Sveti iz tebe spontano oslobađa te Isusove osobine. Kad Isus rekao, bijah u bolnici, posjetili ste me, oni kažu, kad smo to te posjetili? Pa i ne znamo. Pa to je sasvim normalno. Mi smo spontano radili, mi smo to radili da bi zaradili plus. Evo sad neko u bolnici, ajmo sad tamo pa neko kaže, mi smo pravi kršćani, posjetili smo nekoga. Ne, nego to je postalo spontano tvoje ponašanje, tvoje življenje, postalo spontano. Zato što ti znaš ko si i iz toga što znaš tko si ti tako živiš. I živiš iz pravog istinskog identiteta i svog originalnog ja, a tvoje originalno ja je Isus u svakom području života. Zato sam ti rekao, ako ti neko kaže da nisi savršen otac, on laže. Ti si savršen otac, savršen muž, savršena žena, savršena majka, savršena sestra, savršena radnica. Što god hoćeš, to je sve istina. Kad te gledaš iz te perspektive, te Bog stvorio savršeno. On kaže, se onda manifestira vjera, dobročinstvo, znanje, uzdržljivost, samokontrola, postojanost, pobožnost, bratska ljubav, Filadelfija i sa tim ljubav omoće prema svemu.
Iz te ljubavi, pazite, iz te ljubavi mi sa planeta Isus donosimo ljubav, slobodu, radost i mir na planetu religije i straha koji nas Bog pozvao. Da može naš imperator doći reći, osjećam se kao doma. Evo kako se ljubav širi. Ljubav koja dolazi iz poznaje da budem ispunjen do sve punine Božje. A ti si punina Boga. Na 5 mjesta piše u pismu da sam ja punina Boga. To znači potpuno ispunjen Bog. Punina Boga. Nema nedostataka u punini. Nema nedostataka ni mana, ni u savršenstvu. I liko našao u mojem savršenstvu. Može li tebi neko naći manu? Ne postoji to. To je samo privid i laž. Iluzija. Kao što je Eva odvela u iluziju, kao što je zmija odvela u iluziju Evu. Pa ona zaboravila ko je. Jer je rekao, bit ćeš kao Bog. Učini to pa ćeš biti to. Učini to pa ćeš biti to. Religija. Kad god ti neko kaže učini to pa ćeš biti to. Religija. Zato što Isus sve učinio. Dalje kaže, ako naime posjedimo ove kreposti, ove subine, i ako napredaju njima, oni ne dopuštaju da ostanete bezuspješni. Ni besplodni. Zbog prave spoznaje našeg Gospodina Krista. Kome ovo nedostaje, on je slijep, kratkovidan, zaboravio ko je. Zaboravio kao što je Eva zaboravila ko je. Ista priča Petar piše. I onda Petar kaže, zato ću vas uvijek posjećati na ovo, premda sve sami znate i premda ste učvršćeni u čemu? U istinu. U sadašnjoj istini. Znači, to je istina sada, to je istina evanđelja, koja je oblavu, to je sadašnja istina, to nije istina Starog Zaveta. To je sadašnja istina. Znači, iako to znaš, stalno te treba to posjećati. Petar kaže, zato ću vas uvijek posjećati na ovo, premda sve i sami znate i premda ste učvršćeni u sadašnjoj istini. Znači, to je istina koja je sada. Koja obnavlja ključ o kojem Ivan govori. Čujem, nema veće radosti, Bog kaže. Bog kaže, nemam veće radosti. Kao kad vidim da moje djeca žive u istini. U kojoj istini? Sadašnjoj istini. U istini koju je Isus učinio. Imam još 5 minuta. Ja sam vjernike nazvao zahvalnici. To je moj termin. Jer nema razlike između nas i oni ljudi koji ne vjeruju. Nema nikakve razlike. Pred Bogom nema razlike. Potpuno smo isti. Jedino što smo mi progledali, oni nisu još progledali. I mi smo onda zahvalni na tome što Isus učinio. Piše u Prve Solunjanima, 5. poglavlje, evo Božja volja za nas. Prva Solunjana 5.16. Radujte se uvijek. Pavao piše. Bez prestanka molite. U svakoj prilici zahvaljujte jer to za vas volja Božja Hristu Isusu. 3 stvari. Radujte se. Pavao kaže radujte se, da ponovim radujte se. Bez prestanka molite. Što znači bez prestanka molite? Bez prestanka budi u zajedništvu, odnosno budi svjestan Božje prisutnosti. Ja mali mozgom. Što god radim i gdje god idem, ja znam da je Bog tu. I kad legnem u krevet, ja sam radostan, ja sam prije zamišljao kad molim Isusa da Isus negdje gore, a sad znam da Isus tu. Ne govorim, ovo tvoja molitva neće otići dalje od plafona. Ne treba otići dalje od plafona. Isus je tu. Kad čuješ pjesmu, brdi moći svoj uzđe, odakle će im doći, pomoć moja, pomoć. Od gore, nebo. Pa taj što je bio gore, sad je tu. Znači, ja ljudima ne bi nikad savjetovao da imaju molitvu kao što imam ja. Ja nemam vrijeme za molitvu. Ja sam stalno u dosađivanju Duhu Svetog. Kako ovo, kako ono, i zahvaljivanju, i razmišljanju, i osjećaju, odnosno ne osjećaju, nego držanja njegove prisutnosti, da smo mi zajedno, da smo jedno. I kad ujutro se probudim, ja se probudim, kaže, kraljevstvo oko mene, kraljevstvo mene, ja sam slava tvoja, ja sam tvoja radost, ja sam pun radosti. I tako se budim i tako leže, tako hodam. Čovjek koji žmiri i donosi radost. Znači mi koji smo ispunjeni 4 stupa kraljevstva, ljubavlju, slobodom, radošću i mirom, donosimo kulturni mandat, donosimo na ovu zemlju. Da bi naš kralj rekao, kad dođe, jer znate što se događa sada u svijetu? Pošto stvorenje čeka manifestaciju Sinova Božijeg, to je identifikacija sa Sinom. Događa se da Isus prije nego što dođe. On će se pojaviti u sinovima. Znači, tolika će biti manifestacija kroz sinove Isusa. Da će ljudi misliti da je Isus došao. Kroz sinove na zemlji. Znači, kroz njih, kroz njihov duh, dušu, tijelo.
Takva će biti manifestacija. To je njegova prisutnost. To je, prije nego što stvarno se to dogodi. To će biti takva manifestacija, takav preznak, da će se manifestirati sinovi. I sve iščekuje manifestaciju sinova Božih. Rekao sam, ne apostola, ne proroka, ne učitelja, ne pastira, nego sinova. Koji su isti kao Isus i koji žive istom vjerom. Imam još minutu. Pa ja se gasi. Hoćete li čitati ovu knjigu kad izađe? Milost nije izgovor za grijeh, nego je sloboda od grijeha. Amen.